Dalje. Dostupnost virtualnih okruženja na većini osobnih računala, a uskoro i na pokretnim platformama kao što je mobilni telefon, otvara mogućnost novih originalnih primjena. Upravo svrha projekta Umrežena virtualna stvarnost jest stvaranje mreže koja će odgovoriti zahtjevima takvih primjena. Suvremeni način života zahtjeva dostupnost, obradivost i primjenjivost podataka uvijek i svugdje. Postojeće mreže više ne mogu ispuniti takve zahtjeve. Stvaranje mreže koja će to moći svrha je projekta Umrežena virtualna stvarnost, započeta 1999. suradnjom Fakulteta elektrotehnike i računalstva i Istraživačko-razvojnog centra tvrtke Ericsson Nikola Tesla. Cilj projekta je odrediti i opisati odlike nove generacije mreža za podršku primjene umrežene virtualne stvarnosti. Naime, smatra se da će razvoj mreže biti između ostalog vođeni uslugama koje će osim govora i teksta uključivati audio, video i interaktivnu trodimenzionalnu grafiku. Osim toga, isto tako očekuje se da će se takve usluge vrtiti na različitim uređajima, znači od nekakvog PC-a, osobnog računala pa do ručnih računala i mobilnih telefona nove generacije. Ta su očekivanja opravdana s obzirom na dosadašnje rezultate. Među njima je i stvaranje grida, to jest mreže međusobno povezanih mreža koje dijele računalne resurse putem interneta. To možemo vidjeti na primjeru razvijenog korisničkog sučelja za predočavanje podataka o prikazu mreže. To razvijeno sučelje se sastoji od nekoliko dijelova. U središnjem prozoru imamo jedan prikaz hijerarhije mreže koja se prikazuje pomoću metode stabla stožaca, a u nekim bočnim prozorima se nalaze različiti izbornici. Elementi te hijerarhije u stvari predstavljaju jedno ili skupinu računala koja izvršavaju zajedničke nekakve zadatke. Znači jedno računalo koje se nalazi u skupini dijeli svoje procesorsko vrijeme i ostale resurse sa ostalim računalima. Ono što je posebno zanimljivo je znači da se te skupine računala nalaze u računalnim centrima širem svijeta, kao što je to recimo CERN u Europi, odnosno različita sveučilišta u Americi. Ovakav prikaz pokazuje nekoliko zanimljivih odlika. Osim prikaza strukture, odabrani podaci mogu se obojiti prema vrijednostima različitih parametara, tako da ih je lakše uočiti i identificirati. Podaci se mogu prikazati u nekom vremenskom intervalu. Prezentaciju hijerarhijskih podataka moguće je prilagoditi i za prikaz na malim računalima. Pod malim računalima smatramo ručna računala i današnje takozvane pametne telefone, to jest telefone nove generacije. Maleni uređaji mogu prikazati 3D grafiku, ali su ograničeni svojim procesorskim mogućnostima kao i ostalim kompjuterskim resursima, tako da je prikaz donekle ograničen na samo osnovnu strukturu. Ako želimo ići u nešto više detalja, onda taj prikaz moramo prilagoditi na neke druge metodologije. Upravo te metode razvijaju se u okviru ovog projekta. Arhitekturu za prilagodbu podataka prezentirali su na ITU Telecom World, najvećem telekomunikacijskom sajmu na svijetu. Održan je u Ženevi u listopadu prošle godine, a naši znanstvenici su bili pozvani u sklopu suradnje s CERN-om, Europskim centrom za nuklearna istraživanja. Njima je interesantno da oni vide to na jedan efikasan način, tako da njihovi korisnici i dalje zadrže pokretljivost, mobilnost i da imaju pristup tim podacima u svakom trenutku. Vizualizacijska arhitektura je od početka projektirana na način da bude prilagodljiva raznim primjenama te različitim vrstama podataka. Tako, na primjer, umjesto vizualizacije ove mreže računala koje smo radili za CERN, to bi isto tako, na primjer, mogli biti podaci o recimo mreži bankovnih poslovnica i bankomata ili recimo o distribucijskoj mreži jednog trgovačkog lanca, ili da spomenem još jedan primjer, uskoro ćemo imati interaktivni prikaz, grafički interaktivni prikaz prognoze vremena koji će se automatski generirati. Zanimljivo je da tehnologija trodimenzionalne računalne grafike na malim platformama potiče iz industrije igara. To je naravno ogromna industrija i njeni zahtjevi i interesi zapravo diktiraju to da se na
određene modele sadašnjih mobilnih telefona ugrađuju već dosta jake 3D kartice, što će vrlo vjerojatno u skorom vremenu postati normalno. A onda to omogućava primjene koje nisu samo u toj industriji zabave, nego i sve ove primjene koje sam sad spomenuo, znači vizualizacije raznih vrsta podataka, pa do recimo vizualizacije isto tako proizvoda i vrlo vjerojatno ćemo smisliti i neke još inovativne primjene. Hoće li rezultati ovog projekta te njegove primjene, osim evropskih i svjetskih instituta i tvrtki, zainteresirati i Hrvatsku?